Oduvijek je ljudski težio ka nečemu kreativnom i zanimljivom, ka nečemu jedinstvenom, onome u čemu će biti neki lični oblik sreće, mira, zadovoljstva. Uvijek mi se sviđala ideja suživota sa prirodom i pokušaj spajanja nekog modernog svijeta i prirode. Svjedoci smo tome generacijama u mnogim sferama života, pa i u onoj koju bi mogli nazvati životni stil, arhitektura ili umjetnost. Inspirisan pejzažima od kojih zastaje dah, netaknutom prirodom, modernom arhitekturom i materijalima, već duže vrijeme u svojoj mašti razrađujem ideju koju sam napokon odlučio malo detaljnije obraditi i podijeliti sa vama. Većina nas boravak u prirodi smatra jako opuštajućim i smirujućim. Osjećamo se nekako inspirisano i ambiciozno. Zbog toga, mnogi ljudi širom svijeta sve više uživaju takvo okruženje koje čak postaje i njihova nova radna sredina. Jer nam nove tehnologije, internet, poslovi od kuće baš to i omogućuju. Sada ću vam pokazati video vizualizaciju 3D modela koncepta koji sam zamislio, kao i nekoliko fotografija, pa prosudite sami kako izgleda i da li bi voljeli imati ili posjetiti ovakav jedan objekat. Podjednako, kao što se neke ideje jave i nestanu, neke ipak ostanu i zažive. Nikad se ne zna koja od njih će postati realnost, a koja će ostati samo mašta. Zato nikada ne treba prestati maštati, sanjariti, kreirati, jer možda baš neka od tih ideja urodi plodom. Svjedoci smo tome od najstarijih vremena da takve stvari pravi razliku. Ostavite like ako vam se video dopao, a mi se vidimo uskoro u nekom novom. Lijep pozdrav. Ćao.